poštovani zvijezda Bosne i Hercegovine? Pa uvijek je lijepo gdje je fudbal, gdje je sport, gdje je zajedništvo, uvijek je lijepo, u Travniku pogotovo, tako da sam stvarno presretan kad vidimo ovoliko ljudi, i mlade i stare, onda malo nostalgije, toliko ljudi s kojima sam igrao, protiv kojih sam igrao, koji su me trenirali, a onda eto, i veliki Čiro, kod koga još uvijek, hvala Bogu, možemo učiti i trebamo učiti u ovakvim stvarima, i došli smo da pozdravimo i njega, da budemo zajedno, da pošaljemo tu poruku, ova teška vremena, depresivna vremena, da ima veliki stvari, da sport može da se bavi tim velikim stvarima i da mi možemo biti dio toga. Svako u nekom tom svom malom dijelu, ali je bitan. Tako da sam presretan, uživan i nadam da će biti onako kako smo svi zamislili. Vidimo vas, pozdravljate se sa bivšim jeli, kolegama, reprezentativcima i drugim fudbalerima već nekih 20 minuta. A kakav je to osjećaj vidjeti toliko prijatelja nakon mnogo godina? Prelijep, pogotovo zbog svega ovoga što smo prošli. Život, vrijeme, karijera, poslije karijere, neko uspješan, neko neuspješan, ne znam ni šta je uspjeh, ali su svi isti. Prepoznamo se po govoru, po izgledu, koja je sjeda tu, ali su svi u istom, potpuno istom, u istoj mačici kao što su bili ranije. A neke znam od 80. 85. Tako da je to nevjerovatno. Prošle su države, promijenili smo države, ali je karakter ljudi ostao isti. Imamo ista razmišljanja i to me tješi i to mi daje nadu. I zbog toga sam ovdje i uživam u tome. Muhamede, Muhamede, gdje je danas i šta radi Muhamed Kovanić? Sarajevo. Da, jeste li u sportu još angažovani ili... Ne. Pratite li dalje reprezentaciju? Uvijek, to je onako što kažu, ko ustajanje, ujutro, umivanje i to, uvijek reprezentaciju. Hvala puno. Hvala vam.